Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u posebnom izdanju Bujice petkom. Izdanju koje nema u smislu političkog novinarstva konkurencije ni na jednoj drugoj lokalnoj, nacionalnoj ili bilo kojoj trećoj televiziji i u kojoj ugošujemo zaista ljude koji to zavređuju, koji imaju o čemu razgovarati i vama predočiti neke stvari sat i pol vremena. Takav je moj večerašnji gost, a prije nego što ga sa zadovoljstvom, upravo zbog borbe koju na temu koju ćemo obrađivati vodi već godinama i prvak je toga u Hrvatskoj, pa reći ćemo nepopularno na ovim prostorima, a to ne mislim na prostore samo onih koji kad to misle Balkana, nego i Srednje Europe koje on pripada svojim imenom i prezimenom. No, na početku večerašnje emisije potpuno smiren. Ću samo poslati poruku određenim krugovima. Nemojte mi prijetiti. Ne, ako imate što za reći, recite mi to u facu. Ako ste nezadovoljni time što za predsjednicu Republike u kandidaturi podupirem sveučilišnu profesoricu iz ugledne hrvatske obitelji, poštenu ženu i majku, profesoricu Branku Lozo, to je vaš problem. Ovo se odnosi na vrlo suspektne likove iz, neću sad reći, ali uskoro hoću, kakvog okruženja kandidata Penavinog DP-a, Pupovčevog SDSS-a i Plenkovićevog HDZ-a Dragana Primorca. Nemojte mi rentakar slat da me prati, niti srpske kriminalce sa crnogorskim državljanstvom koji iznajmlju taj rentakara, imam slike. Nemojte mi preko posrednika slati poruke, jer ja sam samo objavio sramotnu fotografiju Dragana Primorca koji ne može pobijediti Milanovića, ne zato što sam ja za Milanovića, nego zato što je on loš kandidat sa Stipom Mesićem. Podržavao je Ivu Josipovića. On u radu Šerbeđiju gleda sa istim onako političkim ljubavnim motivima u navodnim znacima, sa istom emocijom s kakvom ja gledam ljepšeg i gordije kod njega, to je moj general HOS-a Ante Prkačin, iako kažu da su slični. Ja se i sad šalim. Okanite se prijetnji. Nisam vas prijavio ni jednoj instituciji Hrvatske države, ali sam se požalio mojoj braći Albancima i vi, Crnogorci srpskog podrijetla, možete vi meni doći kao Ivi Pukaniću, ali kad sljedeći put vidim da me pratite, Albanci će vas presret usred Zagreba. Niti SOA, niti MUP. Sam ću se obraniti. I to je sve što vam imam za reći. I Primorče Draganu, ako imaš neki problem sa mnom, onda ga riješi sa mnom. Ja nisam Cvilidreta niti Kmečavac. Predstavljam večerašnjeg gosta na potpuno drugu temu, to je dr. Herman Vukušić, ugledni specijalist psihijatrije, društveni aktivist i politički komentator. Gospodine Vukušiću, dobro večer, dobrodošli. Mi treba psihološka pomoć. Ne, ali hvala vam na pozivu. Izuzetno mi je čast ponovo biti u vašoj emisiji. I samo mogu reći, evo čujem, nisam znao za ovu situaciju, ali ako ste vi u pitanju, ja ću parafrazirati opet ove prostore i jedan meni jako drag film s ovih prostora, to je Balkanski špijun. Ako vi imate problema, pa ima naš Čvorovića. Eto, tako. Čvorović u moj. Ima naš Čvorović. Idemo mi na našu temu, idemo raditi svoj posao. Ja imam 5 banki i pomirio sam se sa smrću, tako da vam neću sad pokazati srednji prst. Rekli su ljudi da je nekima bilo lijepo, damama nije, pa eto, neću. Ali idemo mi na ono što je važno, ono što vraća nadu našoj naciji zato što je vratilo i američkoj naciji. Idemo vidjeti kako se ponašaju oni koji ne izdaju birače i zato dobe povjerenje i pobjede. Idemo vidjeti povijesni govor starog novog predsjednika velike Amerike. Jači će biti i od Regana kojeg smo voljeli, mi Hrvati kojima je čestito i neke blagdane koji su po mišljenju nekih suspektni, a za nas nisu. Idemo vidjeti Donalda Trumpa koji je zapravo sve rekao u govoru o onome za što se bori i dr. Herman Vukušić, njemu bliski ljudi iz politike. Idemo vidjeti zašto ne smiju i neće i ima nade
uništavati djecu i obitelj kao nukleus svake zdrave nacije. Here's my plan to stop the chemical, physical, and emotional mutilation of our youth. On day one, I will revoke Joe Biden's cruel policies on so-called gender-affirming care. Ridiculous. A process that includes giving kids puberty blockers, mutating their physical appearance, and ultimately performing surgery on minor children. Can you believe this? I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age. I will then ask Congress to permanently stop federal taxpayer dollars from being used to promote or pay for these procedures and pass a law prohibiting child sexual mutilation in all 50 states. It'll go very quickly. I will declare that any hospital or healthcare provider that participates in the chemical or physical mutilation of minor youth will no longer meet federal health and safety standards for Medicaid and Medicare and will be terminated from the program immediately. Furthermore, I will support the creation of a private right of action for victims to sue doctors who have unforgivably performed these procedures on minor children. The Department of Justice will investigate Big Pharma and the big hospital networks to determine whether they have deliberately covered up horrific long-term side effects of sex transitions in order to get rich at the expense of vulnerable patients, in this case, very vulnerable. We will also investigate whether Big Pharma or others have illegally marketed hormones and puberty blockers, which are in no way licensed or approved for this use. My Department of Education will inform states and school districts that if any teacher or school official suggests to a child that they could be trapped in the wrong body, they will be faced with severe consequences, including potential civil rights violations for sex discrimination and the elimination of federal funding. As part of our new credentialing body for teachers, we will promote positive education about the nuclear family, the roles of mothers and fathers, and celebrating rather than erasing the things that make men and women different and unique. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will also make clear that Title IX prohibits men from participating in women's sports, and we will protect the rights of parents from being forced to allow their minor child to assume a gender which is new and an identity without the parents' consent. The identity will not be new, and it will not be without parental consent. No serious country should be telling its children that they were born with the wrong gender, a concept that was never heard of in all of human history. Nobody's ever heard of this, what's happening today. It was all when the radical left invented it just a few years ago. Under my leadership, this madness will end. Bog blagoslovio predsjednika Amerike, gospodina Donalda Trumpa. Gospodine Vukušiću, neki put smo bili malo i onako, furili ste se na mene, jer ste mislili da vašu borbu podcjenjujem time što nisam vas zvao emisiju i ranije na ovu temu, iako jesam malo nešto, ali ako je to tako moja isprika pred javnošću, ali sad vam je satisfakcija i veća snaga s obzirom na ono za što ste se borili, jer kad predsjednik Amerike obeća i ispunjava ono o čemu vi govorite u Hrvatskoj, znači da imate zaleđa, čuo sam i iz izvora bliskih Buzinu da ste pozvani na inauguraciju u siječnju. Evo, hvala vama što ste vi to predstavili, odnosno javnosti. Ne bih sad u detalje oko toga, ali ja ću isto reći God bless President Trump, God bless US of America. To je moja druga domovina. 98. godine kada sam prvi put išao sa hrvatskim braniteljima u SAD, to mi je bio drugi rođendan. To je najvažniji hrvatski saveznik i mi smo sada na čelu SAD-a dobili čovjeka u čijoj široj viziji Hrvatska apsolutno ima svoje zasluženo mjesto.
I ovo što govori predsjednik Trump, on će to isprovesti. On će to isprovesti i eksperimente nad djecom u Americi će zaustaviti u prvom mjesecu svog mandata. Ja se samo nadam da ćemo te eksperimente koje se sprovode nad djecom u Hrvatskoj zaustaviti također vrlo brzo. U tim eksperimentima što se tiču promjene spola sudjelovali su i neki liječnici vezani za privatnu polikliniku ili kliniku predsjedničkog kandidata kojeg ste spomenuli. Čekajte malo. Ja sam spomenuo, zapravo aludirao na Primorca. Da. Imaju li njegove klinike veze sa promjenom imale su spola kod djece? Ne, kod djece ne, ali ovoga, kod starijih. Ali jedan od stručnjaka koji je imenovan od strane Milanovićevog ministra zdravstva u tajnosti bez ikakve. Mislite na Rajka Ostojića? Ne. Tada je ministar bio Siniša Varga. Varge? Siniša Varga je donio tri ključna dokumenta. Pravilnik o promjeni spola, stručne smjernice, koje su sve... To je Milanovićev ministar, SDP. Milanovićev ministar i 15 stručnjaka, od kojih je četvorica u međuvremenu otišla s te liste, vidjevši šta se dešava. Prvi časnik koji je otišao, inače i najveći stručnjak za ovu temu u Hrvatskoj, profesor Goran Arbanas, koji je javno prošle godine u Hrvatskom parlamentu u veljači i rekao zašto je otišao, zbog pritiska aktivista i potpuno nestručnog, nemedicinskog, neetičnog načina na koji se sve to radilo ove godine. A jedan od stručnjaka je dugi niz godina gostovao u Hrvatsku, kažem gostovao jer je živio na zemstvu, i o promjeni spola odlučivao u prostorijama klinike predsjedničkog kandidata. Vi znači hoćete reći da demokršćanski HDZ i demopoganski DP i Pupovčev SDSS potajno imaju predsjedničkog kandidata Dragana Primorca koji želi kršćanske glasove, a surađivao je i dovodio u Hrvatsku čovjeka koji sudjelo... Je, možda... Koji kaže babi nisi baba, nek si deda, nego ni baba ni deda. Moram biti iskren. Puno puta su me i prije nego što je profesor Primorac postao kandidat i dok još narečeni kolega radi u okvirima njegove klinike, zajednica mojih kolegica i kolega koja je multidisciplinarna, to ne su samo liječnice, to ima i psihologa i drugih struka i profesora i filozofa i etičara, su mi rekli pa daj nazovi Primorca, recimo šta mu se radi pod krovom. I zaista, ja stvarno, eto, sam bio nekoliko puta u navratu da se javim profesoru Primorcu. Ja ne mogu sa sigurnošću tvrditi da je on znao šta se radi, ali sa sigurnošću znam da je narečeni kolega radio u njegovoj klinici i da ovoga... Jel bi vi zaposlili u privatnoj klinici nekoga za kog ne znate njegove profesionalne karakteristike? Znači, onda ne bi bili sposobni baviti se... Kad govorimo o ovoj situaciji, znači, od tih prije 15, sada 11 ljudi, oni se nikada se nisu sjeli u 9 godina za stol i zajedno odlučivali o nekom slučaju. Da li je dijete, da li je odrasla osoba. Znači, teoretski je bilo moguće da prvo pacijent dođe, recimo, kod mene, koji radim u bolnici, ajmo reći KBC Zagreb, i ja kažem pacijentu, odraslom pacijentu, vi niste po našem mišljenju, vi nemate indikacije za promjenu spola i to nije rodna disforija, to nije transrodnost. On sa mojim nalazom iziđe iz bolnice. Vi ste psihijatar. Da, podere ga, ode kod ovog kolege koji radi u spomenute klinici, privatno, plati 100 eura i dobije pozitivni nalaz. Znači, čovjek koji može imati mega kliniku, da, s obzirom na stručnost, to ste vi, ne odustajete od Hipokrata, od ne. Lojalnosti svojem uvjerenju, nikad. Učenju vašeg oca, nikad. Majke, pod cijenu financijskog gubitka, ali neko drugi za 100 eurića dobije... Rekao sam, ako si baba, možeš biti deda, ni baba. Rekao ni sam to ovako odokativno 100 eura, ali sigurno znam da su se takvi slučajevi dešavali i to imamo i dokumentirano. Dobro. Zašto je to važno? Evo, Elon Musk, a vi ste tu uz Hrvoja Tomasovića, zapravo netko tko je to pratio i komentirao na društvenim mrežama, zbog čega je Elon Musk zapravo po mnogima ključnu potporu dao gospodinu Trumpu i što je bila
ono trasiranje puta ka pobjedi. Kao prvo, Elon Musk je wunderkind koji ima viziju. I Elon Musk vidi kao dobar igrač šaha 10 poteza unaprijed. Drugo, Elon Musk ima jednu obiteljsku ovoga tragediju, a to je da je ta, što mi zovemo socijalni kontagij, društvena zaraza, taj pritisak aktivista na tu djecu, otuđio njegovo dijete od njega kao roditelja i povukao ga u tu zajednicu pseudotransrodnih osoba. To se dešava danas i u Hrvatskoj. Mislim da ćemo imati primjer i danas imati jedan primjer ovoga i u vašoj emisiji. Ti su, nažalost, situacije u Hrvatskoj sve češće i češće. I Elon Musk nije samo Novak Kraljević. Elon Musk je izuzetno motiviran za ovu borbu. Ono što moram, kad već pričamo o Musku, znači, predsjednik Trump je njemu i Viveku Ramasvaniju, koji isto je jedan izuzetan dao novo ministarstvo vladine učinkovitosti, koji će, znači, pratiti učinkovitost cijelog vladinog aparata. Prvi zadatak je smanjenje državne birokracije, nikakvo osvećivanje, nikakvo otpuštanje nekih političkih razloga, smanjenje državne birokracije i povećanje njezine učinkovitosti. Predsjednik Trump naziva to Manhattan projektom broj 2. Manhattan projekt prvi je bio stvaranje atomske bombe, Oppenheimer. Ovo je toliko važno za SAD. Ovo je vraćanje nuklearne obitelji. Upravo tako. Mi nešto slično ćemo sad raditi u Hrvatskoj. Imam tu čast da sam sa Poslovnom akademijom Kotrulji uključen u projekt Vanguard Leadershipa. Znači, pratit ćemo. Znači, takav jedan projekt ćemo sada pokušati inaugurirati u Hrvatsku politički i drugim načinima, ali ovo što radi Musk pogotovo je od ogromne važnosti. I moram reći, za pobjedu predsjednika Trumpa od velike važnosti je bila akvizicija Elona Muska kada je Twitter kupio i preuzeo i uzeo, ne mogu reći ljevici, to nije ljevica, nego neoliberalnoj eliti, kada je uzeo njihovu igračkicu iz ruku i učinio je slobodnom u smislu da svatko može reći ono što hoće, a ne samo da ljevica ima svoj megafon i da priča ono što oni žele pričati, a da niko drugi nema pravo glasa. Idemo sad na nekoliko primjera koje nam je sugerirao gospodin doktor, vidjeti zašto je ova tematika važna. Prvo ćemo sad vidjeti jednog gordog vojnika sa jednim prelijepim križem, ne sa petokrakom, ne sa nekakvim piramidama. Tko je ovo, gospodine Vukušiću? Ovo je Pete Sedgwick, to je budući ministar obrane SAD-a. Znači, sa lijeve strane gledatelji mogu vidjeti Pete Sedgwicka za vrijeme njegovih multiplih tura u Iraku i Afganistanu, gdje je zaradio dvije brončane... Izgleda kao Nikola Brzica. Eto, medalje za hrabrost. Sa desne strane, znači, ljevičari su ga odmah, kada ga je predsjednik Trump nominirao, odmah su mu izvukli fotografiju u kojoj su ga deklarirali kao, eto, fašista, jer on nosi svastiku, ne znajući da to nema veze sa svastikom, nego je to Jeruzalemski križ koji predstavlja Isusa, evangelista i sve zajedno 5 Isusovih rana. Znači, njega je Trump izabrao. Njega je Trump. I s tim, znači, taj čovjek kojeg smo pokazali, on ima završena 2 fakulteta, ni manje ni više nego diplomant Harvarda i Stanforda. Još dragovoljac. I vaša kolegica, 20 godina veteran američke vojske, i vaša kolegica sa jedne nacionalno prenosive televizije je posprdno rekla, eto, Trump je izvao TV voditelja da vodi vojsku. Dobro se pripremila, mislim da jako je dobro, jako dobro, da, jako dobro. Ali vidjeli ste sad vojničinu, a sad da vidimo, a da opet doktor psihijatrije prokomentira usporedbu Trumpove vojničine i Bidenovih curica, ali nisu to curice, to su muškarci u haljetici. Ovako, ovo je... Nisu Škoti, nisu to, oni ne sviraju gajge, nego... Im je odsvirao mozak, čini bi se. Znači, opet, za cijenjeno gledateljstvo, sa lijeve strane, moje lijeve strane, imate novog Trumpovog ministra obrane Sjedinjenih Američkih Država. Sa desne strane imate pomoćnicu ministra zdravstva, odnosno zamjenicu ministra zdravstva SAD-a u Bidenovoj administraciji, admiralku Rachel Levine, koja je donedavno bila
muškarac. Pa onda je admiral, valjda. A do nje stoji isto tako donedavni načelnik službe za nuklearne, za nuklearni otpad i nuklearna pitanja SAD-a. Kažem, donedavni... Čekajte, o nuklearnim pitanjima odlučuje, vrati režija. Da. O nuklearnim pitanjima, znači ovo desno, odlučuje gospođica do admiralke. Sad vi ste psihijatar. Jesam ja lud ili su ovo tipovi u haljinama? Ovako, znači... Jesam ja za psihijatriju zbog toga? Niste, ali poštujući prava transrodnih osoba, mi ćemo reći to... Ja poštujem prava, ali brate... Evo. Imaš haljinu, nisam čorav, ja sam Zagorec mali. To su muškarci u kiklama. Ono što je bitno, da ovoga, pored admiralke, ova gospođica je smijenjena sa svoje pozicije načelnice odjela za nuklearna pitanja. Da, ali zašto? CK. Jer je snimljena i uhapšena nakon što je obilazila aerodrome po SAD-u i krala kofere ženske sa skupom odjećom. Čekajte, ova admirala, admiralka ili ona... Do admiralke. Curica ili dečko. Da, evo. Da. Znači, uhapšena i privedena zbog toga što je krala skupe kovčege na aerodromima sa ženskom odjećom. Gospod doktor, i znate kak je Amerika, dragi gledatelji, reagira? A kad ste to čuli u medijima hrvatskim, recimo? Evo sad. U mainstreamu. I kako Amerika... Nismo mi rasisti, mi nismo bili kolonialisti, mi poštujemo sve boje kože. Ali i kažu ljudi latinoameričkog porijekla, muškarci većinski za Trumpa. Žene su bile za Kamalu, zato jer valjda ne smiju komentirati nogomet u kući. Ali, idemo sad dalje. Pogledajte, pa da doktor... Ovako je odgovorila Amerika na admiralke ili admirale v kikljama. Komentar, gospodine. Ako smijem, znači, ovo ovdje je odraz referenduma američke nacije. Znači, američka nacija, američki narod je rekao ne. Ne woke politici, ne ludoj liberalnoj ideologiji, ne uništenju Amerike. Ovo tko ne shvaća poruku, znači, vi pogledajte Kaliforniju, znači, crveno su republikanci, plavo su demokrati. Ovo su okruzi u Americi, kao što bi kod nas bile, recimo, županije. Znači, Kalifornija, koja je uvijek bila isključivo samo plava, Kalifornija je napola crvena. Znači, tko ne shvaća šta je američki narod poručio na ovim izborima? Cijelome svijetu. Gdje je predsjednik Trump, znači, on 2016. godine nije dobio više glasova populusa od Hillary Clinton. Dobio više elektorata. Ali sad je dobio... skoro 5 miliona više glasova od Kamale Harris. Dobio je skoro 8 ili preko 80 elektorata više je dobio od Kamale Harris i dobio je svih 7, Amerikanci kažu swing, ljuljajuće države. Znači države koje imate u Americi od saveznih država, one koje su isključivo demokratske, odnosno isključivo republikanske, i 7 država je uvijek na ljuljački, na svaki izbor i ne znaš gdje će ići, i to su ključne države za izbore. Predsjednik Trump je prvi republikanski predsjednik u 20 i nešto godina da je dobio svih 7 država, tih ljuljačka država, i što je nezapamćeni uspjeh. A dobio je zato jer je američki narod na referendumu rekao dosta nas. Nama je dosta. E, a dosta je već odavno Hrvatima, ali imaju uvijek problem sa onima koji se lažno predstavljaju. Zbog toga postoji žito koje se odijelilo od kukolja i zove se Dom i nacionalno okupljanje. Nije nikakva tajna da je cijenjeni gospodin Vukušić sukladno svom familijarnom, ratnom, domovinskom i profesionalnom pristupu podupire i simpatizira to odvajanje žita od kukolja, pa je zato sa zastupnikom u Hrvatskom državnom saboru, doktorom Igorom Peternelom, 7. studenog ove godine napravio nešto što je zaista hvale vrijedno i na tragu onoga o čemu je u uvodnom prilogu govorio cijenjeni stari novi američki predsjednik, gospodin Donald Trump. Znači, sada Bujica objavljuje, bez cenzure, jedini u televizijskom eteru, pismo zabrinutog oca, podaci su poznati našem uredništvu, koje je emitirano na okruglom stolu u Hrvatskom državnom saboru pod nazivom Rodna ideologija u Hrvatskoj i njezine posljedice.
mit ili stvarnost? Roditeljima maloljetne djece. Ovo je pogled jednog roditelja na razvoj i život njegova djeteta od 13. do 19. godine njegovog života. Moje dijete koje dolazi iz jedne obične obitelji, jednog je dana poslije niza emotivnih problema samo za sebe reklo: ja sam drugi spol. Početak je to ove tužne priče koja traje već punih 6 godina. Prvi potez koji smo majka djeteta i ja poduzeli nakon što je dijete za sebe reklo da je transrodno, bio je potraga za stručnom pomoći. Majka je svojom upornošću i spretnošću došla do jednog od nekoliko imenovanih stručnjaka za tu problematiku u Hrvatskoj. Moje znanje o toj tematici do tada je bilo svedeno na poznanstvo s jednom osobom koja se nije ponašala niti odjevala u skladu prema svome spolu. Ta osoba mi je u djetinjstvu bila prijatelj i nisam imao ništa protiv izbora te osobe. Potaknut situacijom svojeg djeteta, krenuo sam istraživati transrodnost. Te sam uvidio da takvi slučajevi, premda rijetki, uistinu postoje i prihvatio sam našu novu obiteljsku situaciju kao svoju sudbinu. Mislio sam, iako to ne razumijem, tko sam ja da sudim? S mirom u duši odlazimo na razgovor nas troje s gore navedenim stručnjakom, prvotno u privatnom aranžmanu. Taj razgovor bio je uglavnom formalne prirode uz neke osnovne informacije, ali za stručnjaka dostatan da stvori mišljenje o sudbini mojeg djeteta. Kroz niz pitanja kao što su: igraš li se igračkama namijenjenima za suprotni spol, nosiš li odjeću suprotnog spola i slično, stručnjak je odmah u prvom razgovoru izjavio: vaše dijete je savršen kandidat za promjenu spola. Iza tog razgovora moje dijete je bilo uključeno u grupu druge djece kroz jednu nevladinu organizaciju, a mi smo se povezali s nekoliko obitelji kao podrška jedni drugima. Ubrzo je krenula procedura suzbijanja puberteta hormonskim blokatorima. Moje dijete, o čijem zdravlju ovdje govorim, unatoč tome što smo dotada poslušali sve prijedloge stručnjaka, nastavilo se samo povređivati i biti stalno u lošim emocijama. Majka našeg djeteta i ja smo kao roditelji sve ovo vrijeme u kontinuiranoj brizi, strahu i jadu. Ja sam uz sve to počeo bivati silno ljut. Svakim novim danom se ne vidi nikakav pomak, osim što moje dijete dobija obilježja suprotnog spola. Konstantna promjena bilo je samo to da je moje dijete dobijalo sve veće količine psihijatrijskih lijekova. Sudjelovanje u grupnim sastancima kroz spomenutu udrugu i još neke zajednice bile su mučenje za sve nas. Sve se svodilo na jednoumno ponavljanje parola, propagiranje ispravnosti promjene spola kroz predstavljanje uspješno obavljenih tranzicija, a bez jedne jedine sumnje u taj postupak ili upućivanja na drugo mišljenje. Kroz sam medicinski sustav nismo dobili nikakvu preporuku da postoji mogućnost drugog puta. Jedna od preporuka stručnjaka je bila da moje dijete mora provoditi što više vremena u proučavanju transrodnosti kako se ne bi predomislilo. Ja se kao roditelj nisam suprotstavio stručnjacima na vrijeme. Sad je moje dijete potpuno indoktrinirano u novu rodnu ideologiju, te nastavlja s indoktrinacijom i samoranjavanjem. Danas sam potpuno odvojen od svih stručnjaka koji su do sada imali upliv u ozdravljenje mog djeteta. Treći psiholog, kojem smo privatno išli, a svi su došli s preporukom ranije spominjenog društva, nije niti pokušao kontakt sa mnom kao ocem. Od svih dosadašnjih stručnjaka nisam dobio preporuku o iti jednom drugom rješenju osim ovog invazivnog, koje uključuje hormonalnu blokadu puberteta, uzimanje hormona drugog spola i kirurške operacije. Rezultat na kraju cijelog ovog procesa je jedna uništena obitelj, sluđeni roditelji i velik krug ljudi oko mene zagađen događanjima koja sam prošao. Ovim pismom ne pokušavam nikoga inkriminirati niti okriviti. Uzimam sebi za pravo da mislim svojom glavom. Potpuno sam apolitičan i smatram da medicina ne smije biti pod utjecajem politike i ostalih interesa. Jedini interes je zdravlje pacijenata. Stoga apeliram na sve roditelje u sličnoj situaciji da traže drugo i treće i peto mišljenje. Ne postoji jedan tretman koji rješava sve probleme.
Tek unazad nekoliko tjedana počeo sam dobivati preporuke za druge smjerove i drugačija rješenja, da to nisu istjerivanje duhova i kristali. Ljudi, kopajte sami. Probajte u početku gledati na situaciju iz više uglova. Početak je bolan, ali je najbitniji. Ako je promjena spola jedini način na koji će moje dijete nastaviti život, prihvatit ću to kao činjenicu. Nije mi cilj da odgovorim dijete od ovoga što se sad događa, jer ne živim u njegovom tijelu. Samo želim da se informira o svim mogućnostima koji su ispred njega, što i želim svakom roditelju koji je u sličnoj situaciji. Ipak, to su maloljetna djeca koja mogu biti uvjerena u bilo što. Budite otvoreni. Podaci poznati u uredništvu i organizatorima, nikad ih odati nećemo, iz poštovanja prema ocu i obitelji i sažaljenja prema djetetu, koje nije krivo što je na udaru neprijateljske propagande. Protu Božje, protu zdrave, protu vjerske, protu Hrvatske. U Americi je ovakav problem imao Donald Musk. Tko je, ne imenom, Elon, nego pozivom, čovjek, otac, zgrožen time što su mu ovako kao prvo mištili djete. Velimir, ja se moram zahvaliti vama osobno iz jedne televiziji što ste pustili ovaj prilog. Jer je ova priča jako bitna, ne samo ne zbog toga što je ona jedna jedina takva, nego što predstavlja mnogo takvih priča u Hrvatskoj, a koje u konačnici imaju zaključak, kao što je rekao otac u svom pismu, koji se svodi na uništenu obitelj. Obitelji se jako teško u Hrvatskoj nose sa stresom rodne disforije, pseudodisforije, dešavaju se ovakve situacije. Aktivistička mreža uvlači tu djecu u svoje okrilje. Čija? Aktivistička mreža udruga koje se s time bave, to je u Hrvatskoj Kolektir V, bivši Transaid, i sve udruge iz takozvane dugine obitelji. Makar moram naglasiti da u svijetu je sada jedan veliki prijepor između LGB dijela te zajednice i ovog drugog, jer su LGB, znači lesbian, gay, bisexual, dijelovi te zajednice shvatili da ovaj atak na djecu koji se vidi iz ovog priloga predstavlja udar na njihova prava za koje su se decenijama borili. Oprostite da prekidanju, ljudi mi to zamjeraju, pa i vaš i moj otac, svaki. Ali... Elon Musk je imao ovaj problem u Americi. On je milijarder, vizionar. A tko je u Hrvatskoj ja imao problem? Konkretno mogu ovdje samo reći samo jednu stvar, da se radi o hrvatskom branitelju. Otac je hrvatski branitelj. Branitelj i nije jedini. Ono što ću sad reći po prvi puta u hrvatskoj javnosti, a ovo je poruka, koja me kamera snima, ovo je poruka za vas. Za vas, aktivisti, i moji kolege koji šutite, a znate šta rade djeci. Znate da se nad djecom u Hrvatskoj, ne kažem hrvatskom djecom, nego djecom u Hrvatskoj, rade eksperimenti. Odgovarat ćete za svaki zločin. Mengele ne bi pozavidio onome što se danas radi u djeci u Hrvatskoj i svatko od vas koji je to dopustio, šutio ili sudjelovao u tome će odgovarati krivično i kazneno. To je moja poruka vama. Doktore, jer nažalost, ima i smrtnih slučajeva. Vi pričate roditeljima te djece, pa ako vaša kćerka hoće promijeniti spol, ako ne promijeni spol, ubit će se. Pa bolje da imate živog sina nego mrtvog kćera. Što je znanstveno dokazana laž. Više se ubijaju puno djeca koja ulaze u proces promjene spola. To znate vi jako dobro i doći će vrijeme jako brzo kada ćemo vas raskrinkati do zadnje vaše pokvarene kapi krvi. Naježio sam se jer vidimo da, barem s obzirom na pozornicu i čestite ljude, i Hrvatska ima Fox, koliko god taj Z1 bio po nekima mali i nebitan, a trebamo i Trumpa, trebamo barem politike
koji će to provoditi ljudi koji slično ili isto i pred Bogom bojazno tretiraju, a sigurno je takva, bez obzira što je pristojna, a to što je žena za mene je prednost, jer žene su kraljice majke. I zato idemo sad u studio pobratimske Dijadora televizije u Zadar, gdje nas uživo upravo na ovu temu, a to je njezina tema, tu ona dominira, jer je kandidatkinja stranke Domino, ali i zbog dosljednosti. S nama je predsjednička kandidatkinja stranke Dom i nacionalno okupljanje, cijenjena sveučilišna profesorica Branka Lozo. Poštovanje, gospođo Lozo, dobra vam večer i prije svega kao dami koja je imala naporan dan, isprike na čekanju, jer smo imali prilično emotivan uvod i temu koja sve dira, pa i vas, jer ste ponosna majka, petero, dobro odgojene, školovane i stvarno onako hrvatske djece. Hvala vam lijepa na javljanju, pratili ste sve ovo. Jedna od ključnih točaka vašeg programa je upravo ovo o čemu je govorio Donald Trump, a vi ste dijelom i cenzurirali u tom pogledu, jer ovo nisu kviz pitanja, nego pitanja kojima se govori satima. Znam da nećete izdat birača ako postanete predsjednica, znam da nemate ovlasti kakve Trump ima u Americi, ali isto tako znam da ćete svim svojim bićem ustrajati na zapravo nastavku načina života kakvim živite. Kako komentirate sve ovo što Trump radi u Americi glede odupiranja nasrtaja na nevinu djecu? Prije svega dobro veče i hvala na ovom uključenju iz Zadra i hvala Dijadora televiziji koja je taj prijenos iz Španije omogućila. Pozdrav vašem cijenjenom gostu i svim vašim gledateljima. Ja sam također zahvalna što ste otvorili ovu bolnu temu, jer se nažalost što se tiče ovakvih tema Hrvatska uključuje u globalne trendove većom brzinom nego za neke druge utjecaje, nažalost. Ovu temu sam spominjala u svim svojim programima i javnim nastupima od kad se aktivnije bavim politikom, dakle još i u prethodnoj stranci. Ove teme se nalaze i u ondašnjem programu, a naravno i sada u stranci Dom i nacionalno okupljanje, a također i vrlo aktivno u mom programu u sklopu kampanje za predsjednicu Republike Hrvatske. Bila sam više nego ugodno iznenađena kada sam čula ovaj govor koji nije bio nastupni novoizabranog predsjednika Trumpa, već dio njegovog govora u trenutku kada čak još nije imao svih 270 elektorskih glasova, nego koji manje, a već je znao da će dobiti dovoljno za pobijediti Kamalu Harris. Jer je to upravo ono što sam ja od početka svoje kampanje javno zagovarala, a to je da se pokrenu kazneni postupci protiv svih onih u Hrvatskoj koji sudjeluju u provođenju ovakvih kaznenih djela, a mi ih imamo već navedene u našem kaznenom zakonu u Hrvatskoj, pod kaznenim djelom sakaćenja i posebni članak sakaćenja maloljetnika. U tom zakonu do duše, moram reći, se to odnosi, jer zakon je iz 2011. godine, kada valjda niti zakonodavcu nije moglo u primozgu upasti na pamet do kakvih će se perverznosti razviti ljudski um i kojim će se dijelima pristupati kirurškim putem za ugrnuto legitimnošću medicinske dokumentacije, što je potpuno zastrašujuće, pa je predvidio u tom zakonu, dakle iz 2011. godine, bez obzira na brojne izmjene tog kaznenog zakona kasnije, sakaćenje ženske osobe i posebno sakaćenje maloljetne ženske osobe. Dakle, ja bih pozvala zakonodavca, a znamo da to nije predsjednik države, nego je to Sabor kroz
druga tijela koja prethode samom postupku izglasavanja zakona, da se ti članci upotpune i sa sakaćenjem muške osobe i sakaćenjem maloljetne muške osobe. Također, da se osim kaznenog progona i dugogodišnje zatvorske kazne u koje bi trebali biti uključeni svi koji sudjeluju u procesu navođenja djeteta i roditelja njihovih, da se odluče na kirurški zahvat uklanjanja dijelova tijela, ja to uopće ne mogu nazvati promjenom spola, jer znamo da to nije promjena spola, to je samo kirurško uklanjanje pokazatelja spola, i da ih se također, da te obitelji i ta djeca zatraže financijsku naknadu štete koja im je učinjena. Premda i kada bi se sve to provelo u Hrvatskoj, ja ću se za to stvarno svim silama zalagati, jer je to, usudila bi se reći bez lažne skromnosti, ovo je sada borba između dobra i zla. Ovo je borba između dobra i zla. I dobro mora pobijediti zlo. Premda, da dovršim prethodnu rečenicu, nikakva kazna zakona, zatvora za sve te članove udruga, konzilije, udruge liječnika i drugih struka koji će završiti u zatvoru, ne može utješiti štetu i tu obitelj koja je nastradala, i nikakav novac koji bi oni ishodili kao naknadu štete ne može ukloniti vječni plač i vječnu tugu tom djetetu i njihovim roditeljima. Ta djeca kroz određeni broj godina prestaju biti djeca, i taj život kasnije, koliko god trajao, je vječna tuga i vječni plač, i mi to moramo spriječiti, mi to moramo zaustaviti. Ja obećajem svima koji su oštećeni da ću dati sve od sebe da se nađe jedan hrabri državni tužitelj ili bilo koji drugi tužitelj, ili kako već ta procedura ide, da se ljudi odgovorni, to su odrasli, zlonamjerni ljudi, odgovorni za njihove privatne situacije koje te obitelji doživljavaju, da dožive kazneni progon i da su dužni nadoknaditi financijsku štetu. To je moja poruka na ovu temu. Profesorice Lozo, nisam s time računao, ali večeras smo ovdje od cijenjenog doktora Hermana Vukušića, koji je pionir ove borbe u Republici Hrvatskoj, saznali da jedan od vaših protukandidata, Dragan Primorac, zapravo privatno surađuje s ljudima koji provode te monstruozne eksperimente nad djecom, s jedne strane. S druge strane, to je sad palo zapravo i u drugi plan. Vi ste još tijekom parlamentarne predizborne kampanje izazvali doslovce raskol u jednoj drugoj stranci, odlazak iz stranke Most bračnog para Raspudić, zbog toga jer se vi kratko jasno ste rekli. Kao što Mario Radić kaže kad ga pitaju za dom spremni, on kaže, ili Andrić u cijenjenom kolegi na N1, neću se s tobom o tome raspravljati, ljudi su ginuli sa mnom. Stop, točka. Tako ste vi u jednom od sučeljavanja na pitanje koje ne bi trebalo biti kviz pitanje, ali vi svojim životnim dijelom svjedočite o tome, na pitanje o pobačaju, što je također u Americi bilo jedno od ključnih pitanja, rekli Mariji Selak Raspudić, koja eto tu je htjela kalkulirati, vi ste rekli stop, ne želim to, ja sam protiv. Bili ste kod Trump, ali Trump je imao u Americi problem, ko što ja imam u novinarstvu, onako malo žestokog, za neke odbojnog nastupa, ali kad vi ovako govorite, onda mi je potpuno jasno zašto u Splitu, u Šibeniku, Zadru, danas je najveća gužva na vašim štandovima za potpis, i zapravo vas želim pitati da prokomentirate kako se neko može poput Primorca pozivati na demokršćanstvo. Neću sad reći slikat se s Mesićem, to je problem domoljublja. Ali ovdje je zapravo problem bogoljublja. Vaš otac je ugledni liječnik. A
Andrija Hebran koji vas podupire ga je ovdje nahvalio. Pa šta bi vaš otac, ugledni liječnik, kao što je od Hermana Vukušića ugledan otac. Dakle, šta bi on rekao na saznanje, ne da je Primorac podržavao Josipovića da se sliko s Mesićem u oči kampanje za ove izbore. Za Milanovića i druge znamo. Nego šta bi on rekao na ovo saznanje da surađuje s ljudima koji mijenjaju spol drugim ljudima? Ovako ću vam reći. Ja neću koristiti niti ovaj datum, na današnji datum. Dobro, danas je za neke dan Republike i za njih. Fuj taj datum, fuj 29.11. Ne. Mislila sam reći u kontekstu predizborne kampanje i predsjedničkih izbora. Ja neću koristiti današnji dan i datum koji je početak prikupljanja potpisa za kandidature da iznesem niti jednu riječ radi koje bi odstupila od onoga što sam rekla na početku svoje kampanje. Da se ja neću ružno izražavati uopće niti o jednom drugom protukandidatu. I ja ću kod toga ostati, osim možda u nekim ekstremnim situacijama ako bi bila direktno napadnuta i za nešto prozvana. Zato ću ja reći, u sličnoj sam situaciji bila pitana u jednom trenutku kada je onaj kombi od kandidatkinje Selak Raspudić bio sparkiran na invalidskim parkirnim mjestima. Da sam uvjerena da ona za to nije znala, ali da je to pogrešno. Tako ću reći i sada. Ja želim ostati fair i korektna, pa šta god iza toga slijedilo. Ja želim, dakle, moj odgovor na vaše pitanje je sljedeće. Ja želim vjerovati da Dragan Primorac nije znao za to što se u njegovoj klinici događa. A ako je znao, onda je to zaista potop cijele njegove kampanje. Prije nego što dam riječi Hermanu da se uključuje, ovo je postalo zanimljivo. Valjda je prepoznao Mesića, dajte režija da vidimo. Biste li se vi slikali sa Stipom Mesićem? Biste li ko u Boga gledali u Šerbeđu ili jeste li podržali Josipovića? Dajte, jel prepoznao novog burduša u kolicima? Jel biste se vi slikali ovako sa Mesićem? Što se tiče ove fotografije, ja sam ju već komentirala, možda čak i u vašoj emisiji, kad sam ju vidjela prvi put, ja sam bila uvjerena da se radi o fotomontaži, jer sam mislila da zdravi, normalan čovjek ne može se ovako fotografirati sa Stipom Mesićem na početku svoje kampanje. Što se tiče Rade Šerbeđije, njega ne želim uopće komentirati i tragično je za Hrvatsku. I to je onaj duh jugoslavenizma kojeg bi ja htjela istjerati iz Hrvatske jedanput zauvijek. Njega ne treba spominjati zbog toga, između ostalog, uza sve privilegije koje uživa u Hrvatskoj, okupirao je otok Brijune svako ljeto, dotiran je od Ministarstva kulture i medija on i članovi njegove obitelji za što god požele, obilato dotiran, a sam je gdje je time iskazao svoj stav prema Hrvatskoj, dubinski svoj stav, potpisnik deklaracije o zajedničkom jeziku iz 2017. godine. To vam je bila ona jedna akcija Jugoslavena razno raznih iz raznih bivših država, republika te države, koju su u Sarajevu samoinicijativno, ničim izazvani, potpisali razno razni ne osobe, između ostalih Rade Šerbeđija, da hrvatski jezik dakle ne postoji, on valjda misli da ne postoji ni Hrvatska osim ko bankomat, i što je najtragičnije, na tom popisu ima političara, na tom popisu ima profesora s hrvatskih sveučilišta, čak i onih koji predaju lingvistiku i tako dalje, ima novinara,
redatelja drugih osim Rade Šerbedžije. Dakle, to su, bez obzira što su se sami stavili na taj zločinački popis, oni su i dalje uglednici u hrvatskom društvu, uglednici u smislu da su financirani, da su ih mediji prepuni i da bilo tko koji je u biti hrvatske iskonske provenijencije njima nikada u ovakvoj Hrvatskoj ne može biti konkurencija. Toliko Radi Šerbedžiji. Sad ćemo pogledati jedan primjer, onda ćemo uključiti Vukušića pa vas. I eto, drago mi je, znam da ljudi zapravo, moja mama sad uživa kad vas sluša, znate, a ja vas ne prekidam radi mame, da je u pitanju stari prekinuo bi vas, ali eto, neću. Prema damama imam poštovanje, puno veće nego prema muškima. Takav sam, kaj mogu. Idemo sad vidjeti kako je to izgledalo danas u Splitu, u Marmontovoj. Idemo vidjeti, jer slika govori više od 1000 riječi. Idemo vidjeti sve štandove. Nema onog HDZ, DP, SDSS-ovog. Oni po hodnicima u Hljebistana prikupljaju fantomske potpise, ali ovi koji su prikupljali, svi su se posramili. I Milanovićev SDP, i Milutina Ivane Kekin Možemo, i još neki, ali pogledajte gdje je bila najveća gužva. Ljevica, SDP, Jonjić, te Kekin, a s druge strane nalazi se hrvatska desnica. Profesorice Lozo, Split, dobro, to mi je jasno, vole vas tamo jako. I mi volimo Split, ja kak Zagorec. Samo što nisu u mom Varteksu, kad je bio Dželac Herjavec živ i Vugrinec kad je igrao za Varteks, nisu nam pustili onaj kup protiv Dinama, to im ne mogu zaboraviti, ali dobro, to sad nema veze. Pa Šibenik, pa reći ću moj Zadar, najviše volim Zadar u Dalmaciji, pa to je bilo izvrsno. I sad čuo sam iz izvora bliskih vašoj kampanji da niste lagali ili obmanjivali ko neki drugi i fejkali, da već imate danas pola od potrebnog broja. Vi ste barem realni i vaši ljudi. Nemojte me pitati od kud sam znao. Samo ću, evo to sad, javno reći da svi oni koji vam žele dati potpis ili postoje mala mjesta u Hrvatskoj, pa neka to bude i impresivno, mogu obrasce potražiti na adresi Dom i nacionalno okupljanje, Petrova 112 Zagreb, vidjet ćemo je na ekranu, ili broju telefona 095-374-4686. Gospođo Lozo, kakvi su vaši dojmovi danas u Dalmaciji? Jeste pozdravili onu divnu bakicu kad ste joj dali pusu, pa i u moje ime? Ja sam jako sretna što je moja turneja po Hrvatskoj na današnji dan započela upravo u Dalmaciji. Zaista, Split je bilo prvo naše odredište i osim što se radi o drugom po veličini gradu u Hrvatskoj, mislim da apsolutno zaslužuje da mu se i na ovaj način oda priznanje. Ja moram odati i taj privatni dio. Moj suprug potiče iz Splita, tamo je sva njegova obitelj. Ja imam prvog dana... Profesorice, vi jeste profesorica, ali ću vas ispraviti. Ili si nemoćan, ili si imoćan. A Ženko je i moćan i imoćan. On je porijeklom imoćanin, ali njihov grad je Split. I htjela sam zaista toj velikoj brojnoj obitelji koja mi bezrezervno daje podršku od prvog trena još malo i na ovaj način izraziti svoju zahvalnost. A gospođa koja se vidi na snimci koju sam poljubila prije odlaska je moja draga svekrva
koju ovim putem također još posebno pozdravljam. Sad bi još draže, Herman Vukušić bi hoće uzeti riječ. Ostanite, on hoće nešto reći. Ja kao prvo pozdravljam dragu gospođu profesor. Ima jedan poklon, ako možda nije još ovoga čula. Znam za njene aktivnosti oko brige za hrvatsku djecu i utjecaja društvenih mreža. Znači, profesorice, australska vlada je jučer donijela odluku da se TikTok zabrani za mladež do 16. godine. I to je, znam da vi imate i u kampanji da ćete o tome pričati. I to sam htio, evo, ako niste znali, priopštiti kao poklon. Kako će mene gledati u Hrvatskoj mlađe od 16? Kako ću ih indoktrinirati? Ali ono što želim reći, znači, ne samo, znači, kao prvo, među svim kandidatima. Putem televizije. Među svim kandidatima, a pogotovo među kandidatkinjama. I ovim nastupom večeras profesorica je održala svoj dignitet jedne intelektualke i jedne dame koja ne želi u kampanji nikome naštetiti, ali recimo zato ima mene. I ja ću samo reći... Vi ćete štetiti. Ja ću samo reći, apropo drugih kandidatkinja, mi imamo jednu moju, nazovi kolegicu, koja bi više trebala sebi biti pacijentica nego što je liječnica. Milutina Kekin. A sa druge strane imamo jednu damu, odnosno damu, čiji ego ne bi ispunio 6 aerodromskih hala i najbolje je opisao u svojoj nedavnoj kolumni profesor Šola, kada je njenu nezavisnost intelektualnu, koja potiče sa filozofskog fakulteta... Od Kangrge. Filozofskog fakulteta, povezao, odnosno zahvalio se za njenu nezavisnost i njenog supruga, bivšem špijunu i falsifikatoru povijesti Ivi Lučiću. Ivo Lučić je falsifikator povijesti. Draganu Čoviću, a ja ću još dodati i nekim stranim centrima moći. I Stanku moćima. Čolaku. Eto, evo, i tako, a znate kako profesorica, ja zovem? Talking head. Profesorica, talking head, kako ne, profesorica. A znate ko je talking head? Ko? Kandidatkinja o kojoj ste pričali. Evo, ali profesorica naša je danas održala, i sad, ja sam 30 godina posvetio svog života hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima. Svim onima kojima ja nešto značim, molim vas da svoj potpis i svoj glas date profesorici Lozo. Profesorice, hoćemo s ovim se vršiti, iako dame imaju prednost, pa i kraj, ali eto, tri rečenice da ne kažu da navijam za vas previše, iako navijam i previše. I navijaću, baš me briga. Ja se zahvaljujem doktoru Vukušiću na ovakvim pohvalama i apelima. Htjela bih još samo možda za kraj komentirati, jer sam i sama se iznenadila slušajući neke vijesti na putu po Dalmaciji danas, da je gospodin Dragan Primorac već nakon 2 sata i par minuta prikupio svih 10.000 potpisa potpore svojih podupiratelja. To je zaista izazvalo malo iznenađenje kod mene, iskreno priznajem. Međutim, onda sam se sjetila da u biti na tim listama gdje građani daju svoju potporu, potrebno je navesti ime, prezime, adresu stanovanja, OIB i osobno se potpisati. Dok recimo prilikom izbora dolazimo iza onog paravana anonimno i glasamo tajno. Sve je jasno, profesorice. Od srca vam hvala, kao i kolegama sa Dijadora televizije. Veliki pozdrav i njima, i vama, i svim našim dragim gledateljicama i gledateljima u Dalmaciji. Probijali mi termin ili ne, vaše su riječi toliko bitne da ćemo riskirati i kazne zbog probijanja termina, kako biste vi narodu poručili iskreno i normalno ono što imate za poručiti. Hvala vam lijepa. Poštovanje. Hvala vama. Bila je ovo profesorica Branka Lozo, predsjednička kandidatkinja desnice, stranke Dom i nacionalno okupljanje, a nek mi sad i Vukušić, a vidjet ćemo i prilog, prokomentira ovo što je profesorica bez dogovora, jer mi se jedu uživo, komentirala, meni zaista nije jasno. Možda je to zbog zatvorenika, ali znam i tamo dosta ljudi. Znate, 10.000 potpisa je potrebno za potpis, za kandidaturu. Točno toliko mrvicu više ima što u zatvorima pravomoćnih osuđenika, 5.000 i nešto, i što u pritvorima poput Remetinačkog pritvorenika, u istražnim zatvorima.
A ne mogu vjerovati da su baš njih natjerali, ali znam da i tamo ima i nedužnih, i časnih, i poštenih, koje ovim putem, da me ne napadnu neki portali, pozdravljam. Naročito moje Zagorce i Hrvate iz Bosanske Posavine. Ali ajmo sad ovak. Pa nisu im oni sigurno dali potpise. Znači da je mučka. Ajmo vidjet kako se magijom hvalio magično Draganče. Zapravo podatak je nevjerojatan. Prema svemu izgleda da smo mi prešli potreban broj potpisa. Gledajte koliko je sati. Znači, nevjerojatno, evo, 2 sata i 10 minuta. Možete zamisliti koliko je ta mreža velika. Ja sam baš namjerno pričekao malo da dobijem te podatke. Po svemu tome, u nekoliko sati smo došli do tog broja magična. Ja ću se okaniti ovo ko zatvorima, ali ću predložiti nešto za Guinnessovu knjigu rekorda. Kad završi sve ovo, kad Primorac niti ne uđe od drugih ruke, će uđe Branka Lozo, jer će HDZ-ovci sigurno glasati i mnogi drugi i desnica za nekog ko se nije slikao sa Mesićem, ko nije bio za Josipovića i tko je protiv ni baba ni deda. I sad, doktore, OIB, potpis, ime i prezime. Koliko sati otprilike treba, to ću pitati matematičare, da to ispotpisuješ, nemojmo, da te nemojmo, to je nemoguće. Unbelievable. Znači, ja sam, to je uhljebistan birokratski hodnik. Ja sam bio kao... Korupcija, nepotizam. Kao nestranačka osoba bio sam dužnosnik i savjetnik u 3 HDZ-ove vlade. I moram jednu stvar reći. HDZ u cjelini ne možemo gledati kao onako... Ne, znači, u HDZ-u ima... Obični članovi, brirači su super ljudi. Od vrha HDZ-a do ima baze... Ima tamo žita, ali se nije odvojilo od kukolja. Ali, nemojmo podcijeniti organizacijsku strukturu i sposobnosti HDZ-a. Ja možda čak nisam sklon vjerovati da je ovo neka prevara, jer ako HDZ svoje unutrastranačku mašinu stavi na noge, oni su zaista u stanju ovo i producirati. Međutim, ali ne, nije bilo u Splitu ni jednog štanda. Nigdje u Dalmaciji. Ono što štandova, gdje? Ono što ću reći. Od uhljeba. Ono što ću reći sa visokom dozom samouvjerenosti. Ovaj entuzijazam profesora Primorca će se otopiti u prvom izbornom krugu. Potpuno mi je jasno što najavljujete. Idemo do Petrove u Zagrebu. Nadopuniti temu i pozdraviti pobjednika europskih izbora, gdje je također Hrvatska bila jedna izborna jedinica, čovjeka koji je i Milanoviću, i Plenkoviću, i Primorcu, i Mostovcima, i svima pokazao tko je faca, to je Stjepo Bartulica. Mladi ga, ovi ispod 16, koji ne žele da se zabrani TikTok, bit ću protiv toga. TikTok se može zabraniti za neke stvari, ali da zovu Bartulicu Bartolucci, to nećemo zabraniti. Profesore, čujem da ste u Europskoj komisiji zapravo opet nevaljalac, a da su vam čestitali ovi od Meloni, od Sicilije do Lombardije, pa čak i Orbanovi i Poljaci i ovi oni, jer ste bili protiv izbora Uršuline Europske i Plenkovićeve komisije. Je li to točno i zbog čega ste bili? Dobro večer prvo i hvala na pozivu. Pozdravljam i gosta u studiju doktora Vukušića. Htio bih samo reći na početku da sam vrlo zahvalan za njegov trud i ustrajnost u borbi za našu djecu. Mnogi su svjesni što se događa, ali šute. Još gore, neki liječnici sudjeluju u tom zlostavljanju ranjive djece i slažem se s njim da će sve to doći na naplatu i odgovarat će pojedinci koji provode ovakve strašne stvari. Da, što se tiče sastava nove stare Europske komisije, glasovali smo u srijedu, bio sam protiv i sve sam uvjereniji da zapravo Europu teško vrijeme čeka. Ursula von der Leyen nije u stanju
promijeniti smjer i u odnosu na Ameriku gdje Trump najavljuje velike promjene i zaista mislim da ima izglede da tu zemlju brzo dovede u red i da počne i gospodarski u svakom smislu rasti. Europa je u jednoj vrlo nezahvalnoj, teškoj situaciji i kad smo imali saslušanja, gledatelji trebaju znati kad govorimo o rodnom ludilu, da povjerenik za mladež, za sport i taj resor, na moje pitanje što je žena i da li je pravedno da muškarci sudjeluju u ženskom sportu, nije mogao odgovoriti. Nije znao odgovoriti, možda nije smio odgovoriti, ali to je stanje sa woke komisijom, tako sam je nazvao. Mislim da će vrijeme pokazati da sam bio u pravu i evo, borit ću se i dalje da se čuje glas razuma i da evo, hrvatski interesi budu na prvom mjestu. Gospodine profesore, vi ste europarlamentarac iz Hrvatske koji glasova protiv izbora Uršule von der Leyen, protiv Dubravke Šuice koja bi demografske probleme poput Šipića i Penave riješila uvođenjem afrikanskih migranata, protiv kojih kao ljudi i njihovih nevolja i kao kršćani nemamo ništa, ali želimo da svoju sreću ostvare u Africi na način da kolonijalisti, a Hrvatska nije nikad bila kolonijalna sila, ne zloupotrebljavaju njihova nacionalna bogatstva, nego da u svojim afričkim domovinama imaju lijep i dobar život. Zašto ste glasovali protiv i zašto ste zapravo pokazali da je vaša stranka Žito, a ne Kukolj, Dom i nacionalno okupljanje protiv koalicije SDP-a i HDZ-a u Europskom parlamentu? Protiv Biljane Borzan i Šuice? Evo, iz više razloga sam bio protiv. Prvo, sastav same komisije. Ne dolazu najbolji u Europi na čelna mjesta, nažalost. To je sve dogovoreno unaprijed. Jedan teatar se odvija u Briselu kad su bili na dnevnom redu novi povjerenici. Čak su neki dobivali pitanja unaprijed. Tako da to nije prava politička rasprava i polemika, nego više se zadovoljava forma i mnogi nisu dostojni zaista sjediti tamo. Migrantska kriza tek dolazi, ona nije od jučer, ali mislim da Hrvati će brzo vidjeti što se sve dogovaralo u naše ime do sada. Dakle, pritisci će biti jako veliki da primamo i dalje ljude koji iz Njemačke se vraćaju, ali iz drugih zemalja. Dakle, ta nametnuta solidarnost, takozvana, neće funkcionirati. Dakle, svaka država mora zadržavati pravo da sama određuje tko i po kojim uvjetima će ulaziti, a ne da Europa bude prostor za rješavanje svih problema. I sad to dolazi zaista na naplatu. Ursula na neki način je odgovorna za ovu krizu i sigurno nije u stanju je riješiti. Zatim, zelena agenda. Ja sam neki dan izjavio da je to danas mrtvo slovo na papiru. Zašto? Jer Trump... Malo nam se smrznuo ekran. Nadam se da ćemo riješiti tehničke probleme, režija. Ako tome nije tako... Gospodin Vukušić, možete li umeđu vremenu dok popravimo veze prokomentirati, znači, profesora Matković? Kao prvo, znači, osobno mislim da je znak Božje providnosti da mi danas u Europarlamentu imamo ljude kao što je profesor Bartolica, koji je vrhunski intelektualac sa dubokim životnim i intelektualnim habitusom i koji već od samog početka svog euromandata vrlo čvrsto i jasno zastupa čiste hrvatske interese. Evo, profesor je spomenuo migrantsku krizu. Mi sada imamo situaciju da nam pod okriljem noći slijeću avioni na Pleso, da nam Njemačka vraća migrante od kojih su neki označeni. I ja, pazite, ja sad, evo, hrvatska javnost možda ne zna. Ja sam bio suradnik i Europske organizacije za sigurnost i suradnju. Radio sam sa radikaliziranim
pripadnicima, bivšim pripadnicima ISIL-a, radio s njima. Kao specijalist psihijata. Upravo tako, i vrši edukacije. Jesu oni znači, fanatizirani? Znači, ono što je bitno sad, što hoću reći, mi u ovom kontingentu koji nam se iz Njemačke vraća, imamo i nemali broj takvih individua. I sjetimo se samo da prije 10 godina je sadašnji predsjednik, bivši premijer sa svojim ministrom policije, vašim velikim prijateljem, Rankom Ostojićem. Mojim prijateljem. Pod navodnicima. Rekao da su to ljudi u potrazi za srećom. I pustio im crveni tepih. On je samo friend kovi sa Ivanom Kekem. Eto, pustio crveni tepih da prođu kroz Hrvatsku. I sada nam ih... Salam aleikum, willkommen. I sada ih Njemačka vraća. Njemačka ih vraća kod nas i daje nam jedan vrući krumpir s kojim se moramo nositi. Svaka čast profesoru Bartolicu da u Briselu diže glas za obranu, dosadan koji Trump. Za obranu hrvatskih interesa, ali ja ću samo reći jednu stvar ovdje iz mog životnog, ratnog, intelektualnog iskustva. Moćne sile kao Otomansko carstvo su 3 puta zaobilazile Zagreb da bi došle pod Beč. Neće proći to u Hrvatskoj. I Hršak, Brek i Varaždinske. Neće proći u Hrvatskoj. Neće proći. Večeras ste mi odlučni, baš mi izgledate onako politički. Htio sam vas pitati još jednu aktualnu stvar, ne znam, režija me ne javlja, ili smo se vratili Bartulici. Imamo li Bartulicu? Pokušat ćemo opet uspostaviti veze. Toliko je žestoka emisija da neću biti, eto, teoretičar zavere, pa mislim da su mu prekinuli javljanje. Ali kada, nakon, pokušat ćemo još postaviti veze za kraj iz pristojnosti prema Stjepi. A do tada bi vas htio zamoliti da mi prokomentirate jednu aktualnost. Pratili ste slučaj Beroš, pratili ste nešto zapravo sitno. Oni su radi šibice htjeli zapaliti cijelu šumu, ali mi smo premijera, dragi gledateljice i gledatelji, uhvatili u laži. Upravo je Bujsa. Zato smo mi tu, zato imamo arhivu. 2020. prije 4 godine prva objavila, prvo na našim društvenim mrežama, jer tada nije išla emisija u 8. mjesecu, potom i o misiji u rujnu, snimku svađe cijenjene liječnice, misice hrvatskog zdravstva, Međimurke, Dijane Zadravec i Vilija iz samoizolacije izašlog Beroša. A ono što je posebna satisfakcija meni kao uredniku emisije koju Ljevica kaže da ne gleda za ljevičare poput Kekin i ovima vam je Bujica da oprostite Kopornić. Svi gledaju, nitko ne smije priznat. I sad Kekinica na saborskom odboru Plenkoviću pusti snimku iz Bujice iz 2020. On kaže da nikad za to nije čuo, a onda naš kolega Igor Petrović ode u našu arhivu i uhvati druga AP u laži. Pogledajte. Alo, Vili. E, bog, pozdrav. Pozdrav. Ovako, ne znam jesi li zaboravio ili nisi svjestan. Taj natječaj za ravnatelja Sestre Milosrdnice je protuzakonit i on je protustatutaran. Znači, kao takav je koruptivan jer je napravljen da pogoduje jednoj osobi. Ti imaš izbor da takav natječaj poništiš. Broj dva, da na takvom natječaju izabereš Zovaka, kao što si mi rekao, ili da takav natječaj poništiš i prepustiš da ga kasnije raspisuje neko drugi. Imaćeš sigurno skandal, jer jednostavno je to protuzakonito, koruptivni natječaj i protustatutaran. Znači, slušaj, ne, pa dozvoli da dovršim. Ajde, samo da nemoj dugo, jer molim te, imam gužu, molim te reci... Da, sve okej. I, i pitanje je ono, istina što sam čula da imaš da imaš ono s imovinskom karticom i ono optužbu, je li ti to istina? Ne znam o čemu pričaš. Kakva imovinska kartica, kakva optužba?
Da, pa ja sam to čula, zato te pitam. A kakve to veze ima sa ovim? Pa pitam da li je istina, evo, baš me zanima da li je istina, jer ne vjerujem vjerovati da je istina. Da, kakve to veze ima sa ovim o čemu si me zvala? Nema veze, to je druga tema, pitam te odmah jednu temu i drugu temu. Aha, dakle ovako, ja ću ti odmah odgovoriti po prvoj temi, a to je da ja nisam natječaj niti raspisivao, niti ja to vodim, niti da, imam bilo kakve elemente. Da, suglasnost za proto, imat ćeš medijski skandal pred izbore da si, da si odobrio izbor ravnatelja na natječaju koji je napravljen, koji je koruptivan, koji dakle, je... Dakle, Dijana, ovako, upravno vijeće vodi postupak, nakon što... Jesam, ja ću dati suglasnost. Jesam i ja ću dati ili neću dati suglasnost. Da li zaboravio si da sam ti ja to sve pisala i upravnom vijeću i tebi na znanje sve dobro. Imaš pravno u svojim bilješkama. Znači imat ćete, jer idete pogodovati jednoj osobi na temelju protuzakonitog natječaja. Ali zašto meni to govoriš? Ali ja ti govorim, jesi ti ministra, Bože. Pa kakve veze ima? Ja sam ti rekao ko je odlučio i na koji način dalje. Ne, evo ga. Ali ti, Dijana, gledaj, nemoj se ljutiti. Imat ćeš odgovornost. Imat ću odgovornost. Kad je budem imao, ako potpišem i kad potpišem, onda ću imat. Okay, do tad je nemam. Jer danas ću te, ja ću te danas zvati pa ćeš mi se javiti kad ću razgovarati i biti sa ovog Andrejem. Da pače, vrlo rado očekujem tvoj poziv, hvala ti. Da, ali protuzakonit natječaj, imaš izbor. Ali gledaj, Sada smo se podsjetili nečeg što smo vidjeli u prvoj emisiji prije 4 godine, a onda slijedi šlag na tortu, uhvatio premijera u laži, Igor Petrović, a doće ti na presicu, dir Andrej. Dajte prvo komentar, pa ide ovaj prilog. Jadno je hrvatsko zdravstvo koje se odriče takvog medikusa kao što je profesorica Dijana Zadravec. Jadno je to takvo zdravstvo. A apropo ove situacije, Golgota koju je ona prošla, ja mogu samo reći, sadašnji ministar kaže da ima gužu. Ja sam po pitanju ove teme s kojim ste otvorili emisiju kod njega bio 3 puta. Po pitanju ovih... Njegova državna tajnica, doktorica Bobuš, je vodila niz sastanaka, uključujući jedan gdje sam bio zajedno sa pripadnicima, ajmo uvjetno reći, jedno kontra strane. Nacionalno zdravstveno vijeće, pazite, to je tijelo koje imenuje Hrvatski državni sabor, je prije 2 godine donijelo odluku da se ova lista mora promijeniti. Ovaj ministar po tom pitanju nije napravio ništa jer je očito imao preča posla. Preča posla vidimo iz Remetinca u Remetinec, pa cijepivo, pa maskice. Pa... I samo ću ponoviti. Jadno je hrvatsko zdravstvo koje se odriče takve intelektualke, liječnice i medikusa kao što je Dijana Zadravec. I tu uključujem i komoru našu. A šta misli o komori? Sve najgore. Oni su podržavali ovog Beroša kojeg vidimo da je kradu. Marin Lujetić, evo, Libling i zaštitnik Marina. Mogao vam je predsjednik biti Hećo Vukušić ili Tomasović? Šta kažete? Pa nije, znači, to, znači, Hrvatska liječnička komora. Znači, to je isprdak Beroša. Ono što je fascinantno je, znači, do prije par mjeseci, znači, prije 5 godina je Ministarstvo pravosuđa i tadašnji DORH pokrenulo istragu preko županijskog državnog odvjetništva po pitanju prevare i izbora u Hrvatskoj liječničkoj komori. Prije par mjeseci ja sam kao podnositelj te prijave zvao nadležnu osobu u općinskom državnom odvjetništvu. Ta je prijava još uvijek bila aktivna. Znači, izvidi su bili u tijeku. Ja sam uvjeren da bi u međuvremenu se dogodilo da su bili novi izbori u komori za koje 99% liječnika u Hrvatskoj nije znalo samo jednim kandidatom. Znači, bili su izbori za nadri liječnika. Pogodite kojim. Znači, to je profesor Lujetić. I glasalo se opet isključivo samo gotovo elektronički. Je on profesor? Znači, mislim da možda je već profesor. Prema tome, apeliram na svoje kolegice i kolege, pa probudite se. Dobro, budu se zbudili. Idemo sad taj drugi pa kod Bartulica, ajmo sad vidjeti. Što sam i najavio iz arhive Bujice. Lažeš, druže Ape. Poštovani predsjedniče vlade, pustit ću vam nešto iz 2020. godine kad ste ovako biranim riječima govorili o ministru Berošu. Stranke. Da je Andrej blagoslovio koruptivni natječaj.
Gledaj, ja ti hoću reći ono što sam ti rekao, a to je da je vrh stranke, uključujući Andreja, tebi poslao jasnu poruku. To je moja jedina sad mogućnost. Hoćeš reći da si ti razgovarao s Andrejem, da Andrej izabrao Zovaka? To mi hoćeš reći? Da, to ti hoću reći, da je vrh stranke odabrao put. Da si ti razgovarao s Andrejem, da Andrej izabrao Zovaka? To mi hoćeš reći? Da, to ti hoću reći. Dakle, jeste li vi taj vrh stranke, poštovani premijeru, ili postoji neki drugi Andrej? Dakle, ne samo da imate recitacije, nego vi skečeve radite. Ne znam odakle vam ta konverzacija, prvi put čujem, nisam imao vremena se baviti sa takvim čudima. Meni se čini dosta neobičajnim i bizarnim da tako nešto se uopće snima, a pritom još da izlazi van. Bilo bizarno ili ne? E, draž, draž. 26.11. ove godine nisi govorio istinu, a 38.2020. priznao si da si gledao Bujicu. A najdraža svega mi je da Ivana Milutina Kekin, za koju kažete da bi bila bolji pacijent nego psihijatrica, gleda Bujicu. Upravo je to priznala. I meni je drago... Bok Ivana, hvala na drago mi, je, drago mi je da gleda Bujicu. Ali ono što meni je drago, eto, referirat ću se na pismo profesorice Zadravec, koja je, znači, i ovoga i rekla da će u javnosti da će i tužiti ovaj njen manevar, jer nekorektno je na ovaj način se koristiti nečim tuđim borbom za ostvarivanje osobnih političkih interesa. Pa nek dođe Dijana ovdje, eto, da razgovaramo kao što smo znali pit kavu. Prenijet ćemo poziv. Za kraj, cuker komcu lect, Bujica nije fingirana, pukla veza, ali eto Bartolučija opet iz Petrove uživo. Cijenjeni profesore, poštovanje, su se veze uspostavile. Evo, nadam se da jesu, čujem vas dobro. Čujem Znate, vas. Lako vama u Briselu ima barem malo demokracije. Ovdje još režu žice ko za mise svete u vrijeme komunizma, ali nema veze, ovo su neke virtualne žice. Vi ste jedan od ključnih ljudi pored Marija Radića koji je smatrao da predsjednička kandidatkinja vaše stranke Dom i nacionalno okupljanje za predsjednicu Republike Hrvatske, zato je li autentična, normalna, jer živi život kakav živi većina Hrvatica i Hrvata, treba biti profesorica Lozo. Zbog čega podupirete profesoricu Lozo? Ne znam gdje bi počeo. Dakle, danas sam potpisao... dao svoj potpis za njezinu kandidaturu i mogu najaviti da ću je ugostiti ovaj tjedan u Europskom parlamentu. Branka je dosljedna osoba koja ne samo priča i traži pažnju u medijima, nego zaista svjedoči ono prave vrijednosti, od obiteljskih do, ja bih rekao, osobnog, ima integritet kao i žena, profesorica, majka, ima i unuke. Tako da ona može zaista biti po meni uzor mnogima i sve ću učiniti da joj pomognem u ovoj kampanji. Mislim da je dobro da nije karijerna političarka, da je ušla kao sa strane, da tako kažem, u arenu i to se vidi. Ona vrlo opušteno govori, nije trebala neke posebne tečaje ni treninge za nastupe, jer jednostavno govori prirodno iz uvjerenja. Tako da nadam se da evo, će kampanja biti dobra i da će iznenaditi na izborima. Vidjeli smo sad u Rumunjskoj da jedan političar koji je isto bio prilično nepoznat i nikom mu nije dao ikakve šanse. Na kraju je pobjedio u prvom krugu i sad je favorit da postane rumunjski predsjednik. Tako da nadam se da iznenađenja su i moguća kod nas. Gospodine profesore, uz isprike na malim tehničkim smetnjama, od srca vam zahvaljujemo na vašem javljanju, na vašoj dosljednosti. Od kad ste otišli u Brisel, niste se umislili niti odvojili od svog naroda. Isti ste kod Trump. Hvala vam. Mi ćemo i dalje pratiti vaš rad. Hvala vam što niste glasovali za Uršku od laži, niti
Šujicu i slične globalističke sluge, što ste ostali otac svog Nikole, kojeg i ovog puta, kao i uvijek kad ste vi u emisiji, od srca pozdravljam. Pozdrav Nikoli Bartulici. Da. Hvala i na pozivu i pozdrav cijenjenom doktoru Vukušiću. Hvala, što se mene tiče, rodno ludilo je mrtvo. Je mrtvo i ljudi, ovi aktivisti koji i dalje to nameću, nisu svjesni da je stvar gotova. Evo, hvala. Profesore, hvala vam, poštovanje. Ugodan vikend. Hvala. Za kraj, Vukušiću, probili smo termin. Evo, jedna rečenica. Počeli smo sa predsjednikom Trumpom. Njegova pobjeda i referendum američkog naroda imat će svjetski efekt. Počet će kao domino princip. Prva kockica je pala. Domino efekt. I jedna od prvih kockica koja slijedi je peti mjesec sljedeće godine u Zagrebu, o lokalni izbori, a tada ćemo mi u ovoj emisiji biti u prilici zaplesati pobjednički Trumpov. A Branka Lozor, možda pobjednički valcer? Znači, evo, za kraj. Jel želite pobjednički valcer? Ne, hoću Trumpov ples. Evo. Može to Lozor, ona može valcer. Da, ona može, ali ja ću plesati Trumpov ples na političkom groblju Kekenice. Političkom groblju, napominjem da ne bi mislili da im nešto, želim nešto zlo. Političkom groblju Kekenice. Političkom groblju Kekenice možemo sa i ostale te kabale i ovoga. I kemale iz našeg sokaka. I kemale, eto. Evo, tako, za kraj emisiju, evo, plešem Trumpov ples. Sad se malo kod Tomašević, daj. Ovo je Trumpov ples, Trumpov ples. Nije Tomekov sa gej paradi. Ne, Trumpov, ovo je Trumpov pobjednički ples. To pleše cijeli svijet, a mi ćemo plesati. Mi ćemo plesati u petom mjesecu u Zagrebu, ćemo plesati ovako i samo ću reći, veliki gvinejski štakor, došao mu je kraj. Heća, daj pet, ovo nam je najbolja emisija do sad. Daj pet za domino. Hrvati se Hrvati, baš sam lud. Doviđenja.